Bok i dobrodošli u video 4.6 knjiga prometa i analitika kupaca. Ovaj modul za paušalne obveznike vodi evidenciju primitaka, prati pragove za poreznu, rangira najbolje kupce i generira obrazac za poreznu upravu. Sve automatski iz postojećih računa. Otvaram knjigu prometa. Na vrhu je 6 ključnih pokazatelja. Promet danas, ovaj tjedan i ovaj mjesec s usporedbom na prethodno razdoblje. Zatim godišnji promet, prognoza do kraja godine i trenutni paušalni razred. Ispod su grafovi, stupčasti dnevni promet posljednjih 30 dana i kolač s načinima naplate. Desno su pragovi i razredi. Prvi progres bar prati granicu od 40.000 eura, to je zadnji razred paušala. Drugi prati 60.000 eura. Iznad toga obveznik gubi paušalni status i prelazi u sustav porezom na dodanu vrijednost. Zelena boja znači sigurna zona, žuta blizu praga, crvena prekoračen prag. Ispod je tablica razreda od 1 do 6 s godišnjim porezom. Trenutni razred označen žuto. Sljedeća kartica top 5 kupaca godine. Prvo mjesto zlato, drugo srebro, treće bronca. Prikazuje se ime, broj računa i ukupan iznos u eurima. Sustav sam agregira podatke iz arhive računa i sortira po iznosu. Odmah vidite tko drži vaš posao. Drugi tab, sama knjiga prometa. Stupci, redni broj, datum naplate, broj dokumenta, opis, gotovina, bezgotovinsko, kumulativ. Gotovina je zbroj gotovine, kartice i pouzeća. Bezgotovinsko je transakcijski priljev. Gore su filtri, po mjesecu, načinu naplate i slobodnom tekstu. Moguć je i ručni unos za primitke koji ne dolaze iz blagajne. U gornjem desnom kutu su dva gumba. Prvi, povuci iz blagajne. Automatski uvozi nove račune. Drugi set, izvozi. Excel, PDF za arhivu i najvažnije, obrazac POSD za godišnju prijavu poreznoj upravi. Sve spremno u sekundi. Sažetak videa 4.6. Knjiga prometa u taskori. 6 pokazatelja u stvarnom vremenu, pragovi i razredi za paušalce, top kupci za analitiku i obrazac za poreznu. Bez ručnog zbrajanja, bez rizika od propuštanja praga. U sljedećem videu radimo poslovanje s pravnim osobama, RK1 kupci, ugovori i rate plans. Vidimo se u 4.7.